Predstavnici Europske unije i SAD-a u šestoj su rundi pregovora kako bi sklopili sporazum koji će stvoriti najveću slobodnu zonu trgovine na svijetu. Cilj je ukinuti carine, nepotrebne papire i prepreke ulaganjima kako bi se olakšala kupovina i prodaja roba između EU i SAD-a, a time osigurao gospodarski rast i otvaranje novih radnih mjesta na obje strane. Rasprava se vodi oko toga jer javnosti nisu poznate sve pojedinosti, pa su se pojavile bojazni da se ne bi ispregovaralo nešto zbog čega će se kasnije požaliti. Kako je na konferenciji za novinare izvijestila europska parlamentarka Biljana Borzan, socijaldemokrati smatraju kako je spuštanje standarda kada su u pitanju sigurnost hrane i zaštita potrošača neprihvatljivo, stoga je uputila pismo komisiji. Povjerenik Borg uvjerio je da klonirano, hormonski tretirano i meso čišćeno klorom, kao i genetski modificirani proizvodi, neće naći put do europskih potrošača. Osječka udruga Neovisnost učvršćuje svoju poziciju ponajbolje udruge za rad s rehabilitiranim ovisnicima u Hrvatskoj. Tome doprinosi i najnovija metoda pomoći koja je od danas na raspolaganju liječenim ovisnicima iz ove udruge. Radi se o bogato opremljenom fitness centru u kojem će se kroz fizičku aktivnost korisnici rekreirati, ali i rješavati tjeskobe. Otvorenjem fitness centra udruzi Neovisnost uspjeli su zaokružiti osnovni ciklus rada s liječenim ovisnicima jer pokrivaju sve segmente liječenja, od prevencije, liječenja, resocijalizacije do zapošljavanja. Troškove opremanja fitness centra koji se nalazi na Strossmayerovoj ulici snosila je sama udruga i iznosili su 65.000 kuna. No ni na tome neće stati. U skoro vrijeme predstavit će svoj novi projekt, Job Club, kroz kojeg će svoje korisnike pripremati za izlazak na tržište rada. Veleposlanik Republike Koreje, njegova ekscelencija Su Hyung-won, sastao se s vukovarskim gradonačelnikom Ivanom Penavom. Susretom su dominirali planovi i dogovori oko realizacije proslave Korejskog nacionalnog dana, koji će se osim u Zagrebu ove godine održati i u Vukovaru. Uz to gradonačelnik Penava predstavio korejskom gostu potencijale koje Vukovar u gospodarskom smislu nudi potencijalnim investitorima, a također je bilo govora i o unapređivanju kulturne i sportske suradnje. Vrlo dobru suradnju koja traje dugi niz godina unaprijedio i današnji sastanak vukovarsko-srijemskog župana Bože Galića sa svojim kolegom predsjednikom Skupštine Dubrovačko-neretvanske županije Ivanom Margaretićem. Zahvalnost u pomoći oko proljetnih poplava izrazio je Anton Žagar, predsjednik vukovarsko-srijemske županijske skupštine. Razmjena iskustava, podizanje razine gospodarske suradnje i suradnja na polju kulture bile su osnovna tema ovog sastanka. Župan Galić ovom prilikom podržao inicijativu oko boljeg povezivanja juga Hrvatske s ostatkom zemlje i to prvenstveno kroz autocestu i gradnjom Pelješkog mosta. Rukometaši našičkog Nexa poraženi su u drugom kolu regionalne SEHA Gazprom Južni tok lige na gostovanju kod bjeloruskog Meškova Brest rezultatom 26-29. Nakon što su u prvom kolu pretrpjeli težak domaći poraz od RK Prvo plinarsko društvo Zagreb s velikih 16 pogodaka razlike, sada su našičani ipak odigrali puno bolje te izvukli podnošljiv poraz od bjeloruskog prvaka koji je nedavno izborio završnicu lige europskih prvaka. Trener Nexa Zdenko Kordi može biti zadovoljan iskazanim napretkom u igri svoje momčadi u kojoj je u odnosu na prošlo sezonu pet novih igrača. Sljedeći susret u SEHA ligi našičani već imaju 16. rujna kad gostuju kod mađarskog Vesprema, također stalnog sudionika završnica lige europskog prvaka. Subota će u unutrašnjosti, osobito u zapadnim predjelima, biti oblačna i kišovita. U noćnim i jutarnjim satima kiša posvuda može biti izraženija, a danju će na istoku oborine većinom prestati i doći će do djelomičnog razvedravanja. Na kopnu će puhati slab do umjeren vjetar sjevernih i zapadnih smjerova. Najniže jutarnje temperature kretat će se od 10 do 15 u unutrašnjosti, a najviše dnevne će ostati razmjerno niske od 13 do 17, dok će u Slavoniji biti nešto toplije, na istoku čak do 22 Celzijeva stupnja.